Ovaj puta nema najava, svatko od izvođača će se sam predstaviti i mislim da stvarno možemo uživati u prekrasnoj glazbi koju su pripremili. Glazba je sigurno prekrasna, kako će biti izvođenje presudite sami i molim vas samo da imate strpljenja i još jednom hvala što ste se odazvali. Su
lepo.